Naš naslov je tu množenje višekratnika broja 10 jednoznamenkastim brojem. Pa sada vas molim, zapišite naslov u svoje bilježnice i ja ću to napisati na ploču. Znači, množenje višekratnika broja 10... Znači, množenje višekratnika broja 10 jednoznamenka s tim brojem Naslov nam je malo dugačak, ali dobro, izdržali smo. I sada dolazimo do prvog zadatka, do računske nekakve priče. Pa ćemo pročitati prvi zadatak. U proljeće mnogi dolaze na manifestaciju Papučki jaglac. Toga dana vodiči su proveli kroz park osam skupina, a u svako je bilo 30 turista. Koliko je, koliko je ukupno turista taj dan obišlo turističku stazu u parku prirode Papuk? Evo ga. Kako rješavamo zadatke riječima? Pa krenemo od onoga što nam je poznato. Dakle, poznato nam je da su vodiči kroz park proveli osam skupina. A isto tako znamo i vidimo da je u svakoj skupini bilo 30 turista. Pa što mislite, što trebamo onda tu računati i kako bi račun trebao glasiti? Tako je, 8 puta 30. Pa ćemo to i zapisati. 8 puta 30. 30 je višekratnik broja 10. Pa ćemo to računati na sljedeći način. Zapisat ćemo 8 puta, a broj 30 ćemo napisati kao umnožak brojeva 3 i 10. I što dalje činimo? 3 puta 8 je 24 i puta 10. Kada množimo brojem 10, dodajemo jednu nulu s desna. Znači 24 puta 10 je 210. 40. I evo dobili smo odgovor na naš ovaj postavljen zadatak. I kako ćemo odgovoriti riječima, koliko je ukupno turista taj dan obišlo turističku stazu u parku prirode Papuk? Znači, turističku stazu u parku prirode Papuk ukupno je obišlo 240 turista.